Kako rastuće cijene goriva, sada svjedočimo jednoj ubrzanoj pobjedi električnih vozila, toj tranziciji prema električnim vozilima. Hoće li se mijenjati možda nešto oko pravila poticaja koji će ići uskoro za kupovinu električnih vozila, hoće li se poticati možda i kupovina rabljenih električnih vozila, šarine, nešto u tom smislu? Što se tiče samih poticaja, ono o čemu smo razmišljali je zapravo da se podigne ukupan iznos za subvencije, ne po jednom vozilu, već prije svega ukupan iznos ove godine. Kada do toga dođe, nažalost, u pravilu kada dođe do eskalacije na nekom tržištu, odnosno do eskalacije okolnosti, a to se sad dogodilo, onda smo svjedoci pojačanog promišljanja u ovom konkretnom slučaju prelaska na obnovljive izvore energije, ne samo kod krajnjih korisnika vozila u Hrvatskoj vis-a-vis cijena goriva, već isto tako i kod industrije vis-a-vis cijena plina, odnosno električne energije. Proces prelaska na kružno gospodarstvo, odnosno na obnovljive izvore energije, traje već godinama. Šteta je što on nije nešto bio brži, odnosno dinamičniji u godinama koji su nam omogućavale da bez značajnih šokova zapravo se to odradi. Međutim, uvjeren sam u to da ova kriza koja je eskalirala na tržištu energenata, da će dugoročno zapravo zacementirati zeleni smjer kako EU, tako i Republike Hrvatske. I vjerujem da će sljedeće godine donijeti pojačane subvencije i pojačane programe kako u gradnju, primjerice, obnovljivih izvora energije u proizvodnji. Tu prije svega mislim na industriju jer ona mi je u fokusu, ali isto tako i kod krajnjih korisnika kako kroz takozvanu kućansku energiju, odnosno gradnju solara na krovove kuća, tako isto tako i na kupnju automobila hibridnog karaktera, odnosno električnih vozila. To je smjer koji se sigurno više neće mijenjati. Jedino pitanje je pitanje dinamike, a dinamika je, uvjeren sam, bit će pojačana s obzirom na sve što se događa.